الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله طيبين طاهرين وعلى أصحابه أجمعين Svaka zahvala pripada samo našem gospodaru, onome koji nas je stvorio, onome koji daje život i smrt, onome koji daje iskušenja, koji daje opomene i koji daje neizmjerne blagodati. Donosimo salavate i salame na našeg učitelja i uzora, posljednje Božije poslanike i miljenika Muhammeda, sina Abdullahovog i Amininog, salavatu rabbi wa salamu ali. A zatim, uvaženi prisutni, dragi prijatelji, ja vas srdačno selamim i pozdravljam. Assalamu alaikum i dobro večer svima. Večerašnje moje izlaganje sadrži dva dijela. U prvom dijelu, tako mi je rečeno, trebam govoriti kakav je stav islama prema osobama sa invaliditetom, a drugi dio predavanja jeste kakav je bio poslanikov, sallallahu alaihi sallam, odnos prema takvoj društvenoj kategoriji. Kad je u pitanju stav islama prema osobama sa invaliditetom, ja vam večeras neću govoriti kako su islamski pravnici definisali invaliditet, kako su ga podijelili, niti ću vam večeras govoriti fetve, mišljenja islamskih učenjaka, alima, o takvim osobama. Da bi vam približio stav islama ovim dragim osobama, ja ću večeras govoriti i uzet ću dokaze i činjenice iz najljepšeg, iz najčišćeg i najpreciznijeg izvora, to je Kur'ana, Božja riječ. Iz Allahove knjige ćemo večeras saznati na kojem stepenu se nalaze osobe sa invaliditetom. Kako Allah dželešanuhu njih u svojoj knjizi definiše, kakva im prava daje i šta nama poručuje kakvi mi trebamo biti prema njima. Mislim da ćemo kroz ove primjere, slikovite, žive primjere iz Kur'ana, iz Božije riječi, saznati i večeras naučiti kakav je stav islama prema ovim osobama. Pošto smo ograničeni s vremenom, ja ću večeras navesti samo 4 slikovita primjera iz Kur'ana gdje Allah dželešanuhu precizno, detaljno, poučno spominje osobe sa invaliditetom i to različite oblike, a iz kojih primjera mi možemo i trebamo uzeti pouku. Prije ono što navedem prvi primjer, želim kroz 2-3 rečenice da vam kažem kakav je stav islamskog fikha, islamskog zakonodavstva kad je u pitanju odnos društva prema osobom s invaliditetom. Stav u islamsko zakonodavstvo prema takvim osobama je farz kifaje. Šta to znači? To znači da je svako društvo, svaki džemat, svaka zajednica, svaki grad, svaka država obavezna da vodi svaku moguću brigu prema takvim osobama. Znači, ako u jednom selu, džematu, postoji neko koji ima tjelesni ili psihički nedostatak i ako o njemu članovi tog džemata, zajednice, ne vode brigu, oni su griješni kod gospodara. Znači, društvo je obavezno s vjerske strane, sa Božije strane, da vode brigu prema ovakvim osobama. Prvi primjer iz Kur'ana gdje Allah dželešanuhu nam pokazuje, poručuje na kakvom stepanu su kod njega, kod uzvišenog Boga, ljudi sa invaliditetom. Vjerujte mi, kada vam večeras ne bi kazao niti jednu jedinu riječ nakon ovog primjera, kada bi vam samo ovaj primjer naveo i ukratko ga objasnio, kada ne bi niti jednu jedinu riječ više kazao, nego se pokupi i otišao kući, bilo bi vam dovoljno. U posljednjem dijelu Kur'ana postoji jedna sura kuranska koja se zove Abese.
U prevodu znači neko koji se namrštio, koji izrazio nezadovoljstvo na svome licu zbog nečega. Međutim, kuranske sure, inače u knjigama tefsira, imaju više naziva, nije samo jedan. Tako i ova sura, između ostalog se spominje da se zove i suratul A'ma. Ova je sura nazvana po osobi sa invaliditetom. A u prevodu znači kuranska sura slijepog čovjeka ili slijepčeva sura. Ova je sura objavljena zbog osobe sa invaliditetom ili veći dio ove sure. Zbog nje. I ova će se sura učiti do sudnjega dana. Zapamtite sad ovo. U ovoj suri, časnoj suri, zbog osobe sa invaliditetom, samo zbog toga što joj nije posvećena dovoljna pažnja, i to onakva kakva treba biti, uzvišeni gospodar je ukorio i kritikovao svoje najbolje stvorenje, svoga najodabranijeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zbog slijepe osobe. Ponavljam. Zbog slijepe osobe, uzvišeni Bog, Allah dželešanuhu, je ukorio svoga najodabranijeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jer je pogriješio u komunikaciji sa njim. O čemu se radi? Vi znate da u mekanskom periodu poslanik alejhi selam je dan, noć, javno i tajno pozivao ljude u islam. Da ih izvede iz tmina na svjetlo, da ih spasi. Jer je on svakom čovjeku želio dobro. Čak i kad je bio u bitkama, kad je bio najbliži neprijatelju, uvijek izbjegavao da ljude ubija. Nikada. Izbjegavao ubijati ljude. Jer je želio da svak živi i da svak okusti slas vjeri. Posebno je Mekke radio da pozove ljude u islam koji su ugledni, koji su poglavari starješine plemena, koji su bogati, trgovci. Zbog čega? Jer u to vrijeme su muslimani bili potlačeni, poniženi. Pa je svaki bogataš i ugledni čovjek musliman dobro došao kako bi zaštitio slabije muslimane, uzeo pod svoju zaštitu. Tako je jedne prilike na ulici stao da razgovara sa veoma uglednim ljudima iz mekanske klase. Ebu Džehl, njegov amiđa Abbas, koji tada nije bio musliman, Ubej ibn Halef, njih 4-5, ugledni ljudi, poznati. Dok je njima poslanik alejhi selam objašnjavao principe islama, citirao im je Kur'an, u međuvremenu je tim putem naišao musliman. Među prvima je primio islam. Bio je siromašan i bio je slijep. Njegovo ime Abdullah ibn Ummi Maktum. Zapamtite dobro ovo ime jer ćemo ga čitavu noć haman spominjati. Kad je čuo poslanikov alejhi selam glas kako nekoga na ulici podučava vjeri, prišao je žureći sa željom da i njega poslanik alejhi selam nečemu novom nauči. Kad mu je prišao, poslanik alejhi selam je već ozbiljno razgovarao sa tim uglednicima i on ga prekida u pol govora. Kaže, Boži poslaniće, poduči me onome čemu te je tvoj gospodar naučio. Poslanik alejhi selam ga je samo pogledao jer ga je prekinuo u pol važnog govora, poziva veoma važne ljude, sad ili nikad. I ništa mu poslanik alejhi selam nije odgovorio. Nego je nastavio njima objašnjavati. A on opet, želeći da nauči, kaže, Boži poslaniće, molim te, nauči i mene, kao što njih podučavaš. Nažalost, poslanik ne obraća pažnju. I on insistira stalno, prekida ga u njegovom govoru. I poslanik, alejhi selam, se tad njemu okreće i na njegovom se mu bare klicu vidi nezadovoljstvo, što ga stalno prekida u veoma važnom poslu i okreće od njega glavu. Kad Abdullah nije dobio odgovor, vraća se kući. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio i on je se vratio kući, međutim čim je ušao u kuću osjetio je tegobu u prsima. Znao je da je strašno pogriješio prema čovjeku koji je slijep
koji je samo želio da ga nauči, ništa više. Nisu mu se bile misli ne razbistrile. Silazi melek Džibril od Allaha sa objavom. Sa objavom. Kaže: Muhammede, Allah ti objavljuje. Abese ve tevella. On je se namrštio i krenuo. Ovdje Allah poslanika a.s. spominje u trećem licu iz poštovanja prema njemu. Kao blaži ukor. I spominje ga kao da nije tu prisutan, kao da je odsutan. En dža'ehul a'ma. Kad mu je došao slijep čovjek. Vema judrike la'allahu jezeka. A šta ti znaš? Možda on došao da se očisti. O jezekaru fetenfa'hu zikra. Ili je došao nešto da nauči, pa da mu to bude od koristi. Ema meni stagna. A što se tiče onoga koji je bogat, kojima si govorio do ajta, fa enta lehu tasadda. Ti se samo njima okrećeš i njima pažnju posvećuješ. Fa enta anhu taleha. A njega si zanemario. Kella innaha tadhkira. Ne čini tako. Zbilja je ovo opomena Muhammede. Allah Đelešanuhu je svoga poslanika ukorio zbog slijepe osobe, jer je poslanik a.s. učinio grešku u komunikaciji sa njim. Jes njega Abdullah prekinuo govor, je čuo njegov govor. Jes i on pogriješio jednim dijelom, ali bez obzira, kod Allaha je ovaj čovjek imao prednost, nego svi ti bogataši i uglednici, plemići i ostali. Odnosno, od Allaha je poruka da su ovi ljudi prioritet u rješavanju problema i obraćanju razgovoru sa njima. Nakon toga je poslanik a.s. sreo Abdullaha i zagrlio ga i od tada, vidjet ćete do kraja predavanja, to je bila neraskidiva veza. Poslanik a.s. je postao njegova podrška u životu. I uvijek kad bi ga sretni, znate šta bi mu rekao nakon selama? Dobro došao onaj zbog kojeg me Allah ukorio. Reci samo šta ti treba. Mislim, iz ovog ajeta je dovoljan primjer da shvatite kakav je stav uzvišenog Allaha prema osobi sa invaliditetom, a kamoli islama. Inače, kad je u pitanju sljepoća, e'ma, ona se u Kur'anu spominje na 33 mjesta. Od toga se spominje na 30 mjesta u obliku duhovne sljepoće. To sa što su naša braća i kolege spominjali u video ovome isječku. A to je kad je srce slijepo, kad je duša slijepa, kad neće da prihvati uputu, savjet, dobro djelo, odbija, oholi se. A Allah takvu sljepoću spominje na 30 mjesta u Kur'anu i spominje ju u negativnom kontekstu. Kao nešto što nije dobro. Dok fizičku sljepoću, kad čovjek izgubi vid, spominje na 3 mjesta. I to uvijek u pozitivnom kontekstu. Ništa strašno. I to je spominje kod plemenitih, odabranih ljudi, Božjih poslanika. Spominje primjer Abdullaha ibn Mektuma, primjer Jakuba a.s. koji je bio Božji poslanik i dobar dio mu fesira kažu da je Šuajb a.s. bio slijep kao Božji poslanik. Dobar dio njih kaže. Jakub a.s. kao što znate je oslijepio zbog tuge i žalosti za svojim sinom Jusufom. Od silnog plača i tuge oči su mu pobijelile. Međutim, Jakub a.s. nikada nije bio slijep u svome srcu, u svojoj duši. Izuzetno je dobro vidio. Istinski slijepci u svome životu su bili njegovi sinovi, koji su pokušali ubiti svoga brata Jusufa, pokušali ga likvidirati. Oni su bili istinski slijepci, jer nisu ništa vidjeli od svoga zla. I rukama, i očima, i svim dijeloma tijela su bili slijepi. Dok je Jakub a.s. i tekako dobro vidio. Zato kad je pronašao svoga sina Jusufa i kad je progledao, šta je rekao sinovima? Ja znam od Allaha ono što vi ne znate. Jer je Jakub a.s. čitavo vrijeme i takako dobro vidio, jer mu je duša blistala. Ovo je prvi primjer iz Kur'ana gdje Allah dželle šanuhu
nam pokazuje na kakvom stepenu mjestu su osobe s invaliditetom kod njega subhanahu wa ta'ala. Drugi primjer je također interesantan. Prije 1400 godina Allah Đerlešanuhu je kroz Kur'an direktno stavio van snage svaku diskriminaciju osoba s invaliditetom. Kroz Kur'an. Inače, u predislamsko doba, prije pojave Islama, Arapi, predislamski Arapi, su vršili žestoku diskriminaciju prema dvije najranjivije kategorije društva, ženskoj djeci i osobama s invaliditetom. Najveću. Kao što znate, oni su žensku djecu zakopavali živu. I straha zbog siromaštva, sramote, nasljedstva i tako dalje. Da, dijete mu se rodi žensko, otme ga iz majčinog naručja i zakopa ga živog. Sad možete zamisliti kakav je bio mentalni sklop kod takvih ljudi. A kad su pitanju osobe s invaliditetom, prema njima su bili nevjerovatno loši. Zabranjivali su im da jedu zajedno s njima za istom sofrom u kući. Morali su jesti vani sami. Isto kad dadnete životinje, psu ili mački, tako je to vrijeme bilo. Nisu im dali da sjede zajedno s njima u društvu, na sjelu. Morali su sjediti sami u drugim sobama odvojenim. Nisu im dozvoljavali da idu u rat. Nisu im dali da budu na bilo kakvim pozicijama. Ništa se nisu bili pitali u društvu. Dok nije došao Islam. Prve naredbe poslanika alejhi selam kad je u pitanju pravljenje društva, društvene zajednice, jeste da se stavlje van snage paganski običaj, odnosno da se zabrani nepravda koja se činila prema ženskoj djeci i prema osobama sa invaliditetom. Pa tako je poslanik sallallahu alejhi selam dao potpuno ista prava ženama kao i muškarcima. A kad su pitanje osobe s invaliditetom, Allah je objavio sljedeći ajet u kojem se kaže: nije grijeh slijepom, niti je grijeh hromom, niti je grijeh bolesnom, a ni vama samima, da jedete u kućama vašim, ili u kućama očeva vaših, ili u kućama matera vaših, nije vam grijeh da jedete zajednički ili pojedinačno. Sa ovim ajetom, Allah Đerlešanuhu je naredio Božijem poslaniku, alejhi selam, da osobe s invaliditetom, bez obzira koji stepen, koji oblik, moraju imati ista apsolutno prava kao i svaka druga osoba u medinskoj državi. Tek tada su ljudi počeli dopuštati osobama sa tjelesnim nedostatkom i nečim drugim da zajedno s njima jedu, da zajedno s njima sjede, da se nešto budu u društvu. Tek nakon ovog ajeta. Iz ovog ajeta zaključujemo kakav je stav Islama prema osobama s invaliditetom, a to je da ne smije apsolutno biti nikakve diskriminacije, niti da se pravi razlika u društvu između njih i drugih građana. U trećem primjeru kuranskom, Allah Đerlešanuhu iz svoje milosti oslobađa osobe s invaliditetom određenih težih fizičkih aktivnosti koje su posebno opasne. Zašto? Jer bi u tim aktivnostima mogli još više stradati. Pa bi im život bio otežan. Kao što je rat. Kao što je borba na Božijem putu. Znajući da im to može izazvati poteškoće, da mogu još više stradati, recimo slijepa osoba koju dovedete u borbu, može još više stradati, pa će još više biti život otežan. Iz svoje milosti Allah Đerlešanuhu je oslobodio, nije zabranio, samo oslobodio osobe sa teškim tjelesnim nedostacima, oslobodio ih borbe na Božijem putu. I zato postoji kuranski ajet u kojem se kaže, jeli, nije grijeh slijepom, ni hromom, ni bolesnom, i tako do kraja ajeta, znači Allah je oslobodio borbe na Allahovom putu i svoje milosti prema njima. Iz ovog ajeta također možemo vidjeti kakav je stav Islama prema osobama sa invaliditetom i kako Islam gleda na njih i njihova prava. Četvrti primjer je također zanimljiv, a tiče se Božijeg poslanika, jednog od najodabranijih Božijih poslanika koji se zvao Musa alejhiselam.
Vjerovatno većina zna da je Musa a.s. imao je tjelesni nedostatak, imao je govornu mahanu. Nije bio u mogućnosti da pravilno izgovara riječi. Nije zamuckivao, ne znam kako to se tačno izrazio, ali imao je poteškoća u izgovaranju riječi i prilikom govora. Neki kažu da nije bio dovoljno riječit, da mu bilo malo teže da sastavi rečenicu i tako dalje. Uglavnom, bilo kako bilo, imao je govornu određenu mahanu, koju će mu kasnije, vidjet ćete kasnije, čak i faraon kazati u oči bez ikakvog stida i srama i nepoštovanja prema njemu. Kao čovjeku prije svega. I vi znate kad je Musa a.s. krenuo u susret faraonu da ga pozove u vjeru jednoga Boga, da je uputio Allahu Đelešanu predivnu dovu, između ostalog u kojoj se kaže vahlul okdata min lisani, odnosno u prijevodu raspleti sa moga jezika tu poteškoću gospodaru. Da mogu jezgrovito, lijepo, tačno, tečno govoriti da ostvarim tvoj cilj da čovjek primi vjeru jednoga Boga. A u drugom, nakon toga, traži od Allaha da mu da pomoćnika, njegovog brata Haruna, koji će kasnije također postati Božji poslanik. Da ga pomogne u njegovoj misiji, jer je Harun zaista bio riječit, bio dobar govornik i nije imao nikakvi govorni smetnji, kao što je imao Božji poslanik Musa a.s. I kada su došli pred faraona, kad je Musa počeo da mu govori, znate šta mu je rekao? Citiram. I zar nisam ja bolji, govori narodu, od ovoga bijednika koji jedva umije da govori. Pogledajte kako je ovdje faraon pokušao da ponizi Musa a.s. jer ima tjelesni nedostatak. Naziva ga bijednikom i kaže koji jedva umije da govori, jedva da rečenicu sastavi. Međutim, Allah Đelešanuhu je Musa a.s. pomogao sa njegovim bratom, tako da je opet istina na kraju pobjedila. Šta možemo naučiti iz ovog primjera koji nam Allah Đelešanuhu slikovito opisuje? Možemo naučiti da trebamo pomoći svakom čovjeku bez obzira na vjeru, naciju, boju kože, kad je u pitanju invaliditeta. Tu nema razlike. Kao što je Harun pomogao Musa a.s. i mi treba da pomognemo svakome da bi ostvario svoj životni cilj. Zato kažem, svaka osoba sa invaliditetom je Musa, a svako od nas mora i treba da bude Harun. Kako je god Harun pomogao svome bratu, koji je imao taj neki nedostatak, nije toliko krupan, da pobjedi faraona i da istina pobjedi, tako i mi trebamo pomoći svaku osobu sa invaliditetom da uspije u životu i da ostvari svoje životne ciljeve. Ovo su 4 primjera iz Kur'ana gdje mislim da je zaista jasno kakav je to stav Islama prema osobama sa invaliditetom. Vidjeli smo kroz različite primjere, kroz ova 4 kur'anska ajeta, gdje Allah te osobe spominje u različitim kontekstima, i kao slijepe, i kao hrome, i kao teško bolesne, i kao sa tjelesnim nedostatkom i tako dalje, vidjeli smo šta nam Allah poručuje, da moramo biti pažljivi prema njima, da moraju imati prioritet u komunikaciji, da ne smijemo praviti diskriminaciju među njima, da im moramo pomagati u njihovom životima. Tako da s ove strane gledišta, kakav je stav Islama prema takvoj kategoriji društva, i tekako je jasan i mislim da je ovo dovoljan odgovor na to pitanje.